Nepogriješivost kod ljudi koji nisu vjerovjesnici. Druga strana ovog pitanja je da li nepogriješivost može biti prisutna i kod onih koji nisu vjerovjesnici, odnosno da li Allah dželešanuhu osim vjerovjesnika štiti od grijeha i neke odabrane ljude. Opet, po prihvaćenome mišljenju džumhura, odnosno većine učenjaka, oni koji nisu vjerovjesnici ne mogu biti bezgriješni. Svako od njih može počiniti veliki ili mali grijeh. Sačuvanost od grijeha i nepogriješivost je svojstvo specifično samo za vjerovjesnike. Jedan hadis našega poslanika potkrjepljuje ovo mišljenje. U tom hadisu Allahov poslanik ovako kaže: svi ljudi griješe, a najbolji među onima koji griješe su oni koji se kaju. Međutim, ovdje je neophodno osvrnuti se na jednu tačku. Kazati da jedan čovjek teoretski i sudbonosno može počiniti grijeh, ne znači da je taj čovjek počinio grijeh. Zbog toga možemo reći da uzvišeni Gospodar, ukoliko želi, može sačuvati od grijeha velikane i vjerske lidere mimo vjerovjesnika, koji će biti vođe i imami čovječanstvu. Ovo nema ni daleke ni bliske veze sa šiitskim mišljenjem da je imam, vođa, bezgriješan. Na primjer, na pitanje da li imam Rabbani može počiniti grijeh, svi ćemo odgovoriti da može. Jer imam Rabbani nije vjerovjesnik i teoretski je moguće da može počiniti grijeh. Međutim, da li je imam Rabbani ikada u svome životu počinio grijeh? Na ovo pitanje odgovor neće biti kao na gore navedeno pitanje, jer niko nije u mogućnosti da pokaže ili dokaže da je imam Rabbani počinio čak i jedan mali grijeh. Znači, mogućnost da počini grijeh ne znači da je počinio grijeh. U tom smislu uzvišeni Gospodar može zaštititi i ne dozvoliti da počine grijeh njegovi dobri, odabrani i bliski robovi. Hazreti Abdul Kadir Gejlani je vođa svih evlija i kruna svih velikana. Allah dželešanuhu je štitio i čuvao od grijeha ovog velikog islamskog vođu. I doista, ukazivanjima o njemu spominje se sljedeći događaj. Na Jevmi Šek, sumnjivi dan, ljudi su se dvoumili i nisu znali šta da rade, da li će sutra postiti ili ne. Zbog toga su otišli kod jednog evlije da ga pitaju o tome. On im je kazao: idite u Gejlan, ove noći se tamo rodilo jedno dijete. Pitajte njegovu majku, ako joj je dijete dojilo mlijeka nakon imsaka, dolaska zore, onda bajramujte, nemojte postiti. A ako nije dojilo mlijeka, onda nastavite sa postom. Otišli su i pitali su majku djeteta. Žena se požalila riječima: ne znam zašto mi ovo dijete danas ne doji mlijeko. Prisutni su joj kazali: majko, ne strahuj, ovo dijete nije bolesno. Ti si rodila jednog takvog sina da će biti vođa ljudima. I tako su nastavili sa postom. Ovo je jedna priča i ona se ne treba kritikovati sa aspekta šerijatskih dokaza. Također se u vezi sa istom osobom prenosi da je kazao razbojniku gdje mu se nalazi novac, samo da ne bi slagao. Allah štiti one koji su na njegovome putu, čuva ih i spriječava ih da uđu u grijeh. U tom smislu u jednom ajetu se kaže: o vjernici, ako se budete Allaha bojali, on će vam sposobnost darovati, pa ćete istinu od neistine moći rastaviti.
i preko ružnih postupaka vaših će prijeći i oprostiti vam, a Allahova dobrota je neizmjerna. Iz ajeta se otvoreno shvata da za one koji se budu kretali u krugu bogobojaznosti postoji posebna zaštita uzvišenoga Gospodara. On je bogobojaznima dao jedan takav osjećaj da uz pomoć toga osjećaja odmah mogu rastaviti dobro od zla i tako biti daleko od ulaska u grijehe. U jednom drugom ajetu se kaže: zar je onaj koji je bio u zabludi mrtav, a kome smo mi dali život i svjetlo pomoću kojeg se među ljudima kreće, kao onaj koji je u tminama iz kojih ne izlazi, a nevjernicima se čini lijepim to što oni rade. Ljudi koji pomažu Allahovu dželešanovu vjeru i koji su uzeli sebi za cilj da je uzdignu, sve dok budu održali datu zakletvu i riječ, bit će uzimani u obzir kroz prizmu božanskog principa. I ispunite zavjet koji ste mi dali, ispunit ću i ja svoj koji sam vam dao. I tako će biti zaštićeni od uzvišenoga Gospodara, jer Allah dželešanuhu na drugome mjestu kaže: o vjernici, ako Allaha pomognete, i on će vama pomoći i korake vaše učvrstiti. Eto, ovom vrstom garancije, inšalah, oni koji se iskreno nalaze u hizmetu Kur'anu i imanu, neće počiniti grijeh, nego će čak ponekad biti sačuvani i od malih grijeha. Međutim, ova garancija u vezi sa njima zavisi od ispunjavanja spomenutog uvjeta. Ni za koga, osim za vjerovjesnika, ne može se kazati da ima sigurnu garanciju da će biti sačuvan od grijeha. Međutim, ukoliko se ovakve vrste zaštite pojave kao poseban događaj, tek onda možemo potvrditi da su te osobe u tom slučaju sačuvane od grijeha. I mi ćemo tada kazati: određenu osobu je uzvišeni Gospodar sačuvao od grijeha. Da, za one koji nisu vjerovjesnici ne postoji garancija da će u budućnosti biti sačuvani od grijeha. A što se tiče vjerovjesnika, njihova zaštita od grijeha obuhvata sve vremenske periode, i prošlost i budućnost. Postoji još i sačuvanost od grijeha koja je potvrđena iskustvom i doživljajem, tako da se primjećuje i osjeća da uzvišeni Gospodar svoje iskrene robove uzima pod svoju zaštitu. Ostavimo velikane po strani. Svi mi, kada bismo pažljivije pogledali u svoj život, primijetili bismo koliko puta smo sačuvani od grijeha čiji su uvjeti već bili ispunjeni i kako smo sačuvani odakle se nimalo nismo nadali. I kada vidimo kako smo udaljeni od tih grijeha, od čuđenja ćemo se zaprepastiti. Pored toga, velika dobra djela koja su u prošlosti učinili ashabi i oni koji su slijedili put ashaba, kao da su barikade grijesima koji će se počiniti u budućnosti i mogu biti uzrok zaštite od grijeha. Time i oni kao da ulaze u okvire značenja ajeta. Da bi ti Allah ranije i kasnije krivice oprostio. Ovo na neki način znači da su uzeti pod zaštitu uzvišenoga Gospodara zbog hatara dragocjenih dijela počinjenih u prošlosti. Na primjer, jedan čovjek će možda počiniti grijeh ili će otići na neko mjesto gdje se čini grijeh. Allah dželešanuhu učini da on slomi nogu i da ne otiđe na mjesto gdje se čini grijeh. Ako će okom htjeti da počini grijeh, on će učiniti da taj čovjek ne vidi, ili, ako će to biti rukom, ovoga puta će mu ruka biti slomljena. Putem svih ovih događaja i prepreka razumije se da Allah dželešanuhu
čuva od grijeha osobu koju voli. A te nepogode i nesreće koje se dogode na ovome svijetu ništa ne znače, jer su mu spasile drugi, budući svijet. U jednom hadisi kutsiju, vezano za našu temu, kaže se: moj rob se meni ne može približiti ničim meni dražim od onoga što sam mu propisao obaveznim, farz. Moj rob se meni približava obavljajući nafile, dobrovoljna dobra djela, sve dok ga ne zavolim, a kada ga ja zavolim, postanem njegovo uho kojim čuje, oko kojim vidi, ruka kojom drži i noga kojom hodi. Jedno od značenja ovog hadisa je i sljedeće: ja ću mu ukazati na dobro, lijepo i korisno, i uvijek ću ga štititi od zla, loših i ružnih dijela. Bit ću mu oko, a ono što on bude gledao i vidio uvijek će biti dobro. U njega će kapati spoznaja i u sebi će uvijek osjećati spokoj i budnost. Uvijek će razmišljati o Allahu Đelešanuhu i to razmišljanje će u njemu jednostavno cvjetati i razvijati se. On će uvijek čuti i slušati dobro. Volja će mu uvijek biti naklonjena na tu stranu dobra i uvijek će raditi u tom pravcu. Koliko god da ima prepreka koje će se pred njim pojaviti da ga spriječe od dobra, ja ću mu olakšati da ih prevaziđe. On je meni blizu i ja ne želim da on grijesima nanese rane svome srcu i svojim osjećajima. Ovaj hadisi kutsi završava se ovim riječima: ukoliko od mene nešto zatraži, ja ću mu to i dati. I ukoliko od mene zatraži zaštitu od nekog zla, ja ću ga sačuvati. Znači, bilo da se radi o vjerovjesnicima ili ostalim dobrim Allahovim Đelešanuhu robovima, kao što drugi tvrde, i ukoliko bi grijeh teoretski mogao da se pripiše vjerovjesnicima, uzvišeni Gospodar može zaštititi sve vjerovjesnike i one koje želi od svojih dobrih robova i spriječiti ih da počine grijeh. Za vrijeme Hazreti Omera živio je jedan mladi musliman. Ovaj mladić se nikako nije odvajao od džamije, kao da je bio jedna džamijska ptica. Iz svakog njegovog pokreta bilo je jasno da je bio pažljiv u svojim ibadetima i da se svojim nafilama približio Allahu Đelešanuhu. Jedno vrijeme Hazreti Omer radijallahu anh nije mogao primijetiti ovog mladića u džamiji. Zapravo, klanjanje namaza u džematu po nekim mezhebima je farz, po nekima jedan od uvjeta valjanosti namaza i u najmanju ruku pritvrđeni je sunnet. Zar ovo nije jedna od mudrosti klanjanja namaza iza imama? Imam će se okrenuti prema džematu i pažljivo ga pregledati i ukoliko bude odsutnih, pitat će za njih. Saznaće da li imaju kakvih problema ili poteškoća, naročito ako je taj imam Hazreti Omer radijallahu anh, a džemat ashabi. Omer je veoma dobro poznavao svoj džemat, koliko god da ih je bilo mnogo i kao da ih je svaki dan kontrolisao. I onda, kada nije primijetio tog mladog muslimana iza sebe, upitao je: šta li je bilo sa onim mladićem? Ne vidim ga u džamiji evo dan dva. Džemat najprije nije htio odgovoriti, već su oborili poglede prema zemlji, da im se ne bi susreli sa Omerovim pogledom. Kada je primijetio ovo čudnovato ponašanje džemata, Hazreti Omer radijallahu anh ponovio je pitanje i tada je jedan od prisutnih odgovorio: o vođo pravovjernih, našli smo ga mrtva na putu koji vodi ka nepristojnome mjestu. Da te ne bismo rastužili, mi smo mu odmah klanjali dženazu
i ukopali ga. Hazreti Omer je shvatio o čemu je riječ. Kao da je zavjesa podignuta ispred Omerovih očiju i kao da je vidio stanje ovog mladog muslimana onako kako se u suštini i dogodilo. Suština ovog događaja bila je ovakva. Dok je ovaj mladić dolazio u džamiju, spopala ga je i izazivala jedna žena čija se kuća nalazila pored puta kuda je on prolazio. Mladić je bio neoženjen i ta žena je upotrijebila sve šeitanove spletke da bi ga odvratila od pravoga puta. Međutim, on bi svaki put čvrsto odbio prijedloge te žene, strpio se i spasio se od ulaska u grijeh. Ali u životu svakoga čovjeka postoji trenutak slabosti. Eto, taj dan bio je trenutak slabosti tog mladog muslimana. Kada je ta žena sa svim svojim strastvenim izazovima pozvala mladića na grijeh, on nije mogao izdržati, već je 2-3 koraka krenuo u pravcu njene kuće. Odjednom je na svojim usnama mahinalno osjetio pojavu forme jednog ajeta, odnosno mladić je nehotično i nenamjerno, bez prestanka i uporno učio taj ajet. Ovaj ajet, koji mu je najprije nehotično obuzeo jezik, bio je dovoljan da mu bude uzrok smrti kada je došao svijesti. Taj ajet, koji je došao poput nebeske munje, bio je: oni koji se Allaha boje, čim ih sablazan šeitanska dodirne, sjete se i odjednom dođu sebi. Ovaj mladić je ušao u jedno takvo duhovno stanje, kao da se ovi ajeti sa nebesa iznova njemu objavljuju. Zbog onoga što je namjeravao učiniti, mnogo se zastidio svoga gospodara. Uplašio se što je zaboravio tolike darove od svoga gospodara i makar na trenutak krenuo ka grijehu. A naročito, čak i u trenutku posrtaja, kada gospodar njegov nije dozvolio da ostane sam sa svojim strastima i odvratio ga tako što je učinio da mu jezik obuzme ovaj ajet. Ovaj čovjek se toliko uznemirio i uzbudio da balans srca nije mogao izdržati to metafizičko uzbuđenje. Spomenuo je Allaha i preselio na drugi svijet. Kada je čuo šta se dogodilo ovome mladom muslimanu, Hazreti Omer radijallahu anh odmah je požurio i otišao na njegov mezar. Sagnuo se ka mezaru i koliko je mogao pustio svoj glas: o mladiću, za onoga koji se stajanja pred gospodarom svojim bojao, bit će 2 perivoja dženneta. Baš u tom trenutku čuo se još jedan glas, koliko i glas Omera radijallahu anh, i kao da se mezar potresao. Ovaj glas je pripadao tome mladiću i on je ovako kazao: o vođo pravovjernih, Allah je meni dao 2 puta više od toga što si ti spomenuo. Nije bitno da li je ovaj glas bio glas toga mladića ili meleka koji je progovorio u njegovo ime, ili pak da nije glas bilo koga od njih dvojice, već glas nebesa zbog potresa. Mladić je zbog straha od Allaha dželešanuhu dvostruko nagrađen. Ovaj događaj je u vezi sa našom temom i on ima sljedeći aspekt. Ukoliko bi ovaj mladić počinio grijeh, a zatim se očistio, njegov grijeh bi ostao ograničen samo na njega samoga, jer nije imao nikakvu dužnost poput vođstva ili liderstva nad drugima. Međutim, kada bi jedan vjerovjesnik počinio grijeh, cijel svijet bi se sručio na njega, jer se oni, vjerovjesnici, nalaze na poziciji da predstavljaju cijel svijet. Allah dželešanuhu, koji je sačuvao od grijeha jednog nepoznatog mladića,
zar neće sačuvati svoga vjerovjesnika od takvog stanja? Opisujući ljude koji su jednom osjetili ljepotu imana, poslanik u jednom svome hadisu kaže: osjetio je slast imana čovjek koji više mrzi da uđe u nevjerništvo nego u džehennem. Zamislite jednog običnog čovjeka koji nakon što ga je Allah dželešanuhu izbavio iz nevjerništva i nepokornosti, povratak u isto smatra gorim i ružnijim činom od ulaska u džehennem. Faktor koji ga je podstakao na ovakvu reakciju i takav odnos prema grijehu jeste slast koju crpi iz svoga imana. Da li oni nesretnici koji pripisuju grijeh vjerovjesnicima misle da iman vjerovjesnika nije bio nikoliko iman običnih ljudi, te na osnovu toga imaju snage da im pripišu takvo nešto? Haša, daleko su oni od toga, i po stotine hiljada puta haša, da iman vjerovjesnika nije na nivou da ih spriječi od grijeha. Oni koji žele vidjeti kako su ne vjerovjesnici, već čak mnogi dobri robovi sačuvani od grijeha, neka pregledaju djela Nefehatul Uns ili Šaranijev Tabekat i bit će im dovoljno da kroz jasne primjere shvate kako su na stotine dobrih robova sačuvani od grijeha. Na primjer, ispred jednog evlije prinijeto je jelo. Međutim, u jelo se umiješao haram. On je stavio jedan zalogaj u usta i žvakao ga nekoliko puta, ali nikako nije mogao da ga proguta. Shvatio je da se u tome zalogaju nalazi haram. Eto, ako Allah dželešanuhu jednog svoga dobrog roba čuva na ovaj način, čak od jednog zalogaja harama, misliti i vjerovati da on ne može sačuvati svoga vjerovjesnika, koliko je to neshvatanje i nerazumijevanje, sami uporedite. Da, sačuvanost od grijeha ili nepogriješivost je karakteristika poslanstva i svojstvo koje se ne može odvojiti od vjerovjesnika. Svaki vjerovjesnik je došao na ovaj svijet obdaren ovim svojstvom, ili drukčije rečeno, onaj ko ne posjeduje ovo svojstvo ne može biti vjerovjesnik. Prije nego što prijeđemo na dokaze o nepogriješivosti vjerovjesnika, da navedemo neke primjere iz izmijenjenih objava, Inđila i Tevrata, u kojima se želi staviti sjenka na nepogriješivost vjerovjesnika. I nakon toga ćemo raditi da sve to analiziramo kroz principe Kur'ana i tako damo neophodne odgovore klevetnicima. Međutim, ovdje ne mogu prijeći, a da vam ne privučem pažnju na neke činjenice.